Ako ste mladi i želite financijsku slobodu, ako nakon srednje škole i fakulteta želite živjeti život, ako ne želite život Hrčka koji cijelo vrijeme trči u onom svom krugu, a stoji na mjestu i živi za hranu i vodu, ako želite otvorena vrata, kaveza koji su vam stavili u životu. Vrijeme je da već sada krenete u tom smjeru. Prije nego nastavim poziv od srca jedan like na ovaj video i dobro došli u moju kriptok obitelj. Ako želite slobodu u budućnosti, postoji naziv za tu slobodu. Ta budućnost se dijeli samo jednom i dijeli se sada. Jednaka Kava manje, kutija cigareta manje, boca pića manje u nekom separeju nekog noćnog kluba, jedna torbica manje u ormaru, komad robe manje u ormaru, neki dodatni lagani posao sa strane, 4-5 sati tjedno i investiranje. Ne sutra, ne preko sutra, već danas. Investiranje u Bitcoin. Ako to stavite u glavu sada, u mladim godinama, vi ste već pobjedili u igrici zvanoj život. Kupili ste svoju slobodu za malu cijenu, ali morate krenuti na vrijeme. Podržite sa lajkom like i ostanite na kanalu jer ovdje ima još toga za vas i pogledajte još.